Hrvoje je namjesnik Ladislava Potkralj, dakle u Hrvatskoj Dalmaciji, a i on je u svakom slučaju vrlo dobro obaviješten o tome koje su namjere Ladislave. Ladislav je dugo vremena bio neodlučen. To se iz svega, mislim, naravno nije ne piše direktno Ladislav je bio neodlučen, ali iz svih njegovih akcija se jasno vidi da je on neodlučen jer nije siguran u vlastitu moć. Naravno i samom Ladislavu se nije svidjela tolika moć Hrvoja Vuče Hrvatinića, koji jednostavno nakon što je, dakle, 403. postao potkralj, gotovo samostalno vlada. Može se donekle tu vidjeti analogija recimo sa knjezovima Bribirskim, koji također nakon što su postavili Karla Roberta na, dakle, na prijestolju Ugarsko-Hrvatskog kraljestva, jednostavno će tijet dalje nastaviti samostalno vladati, ali to Anžujska kuća u tom trenutku će taj otpor slomiti. Ladislav Napuljski, budući da se odmah vrlo brzo nakon krunidbe vratio u Južnu Italiju, jednostavno nije imao tih mogućnosti da direktno intervenira, a i da je bio u principu prisutan na čitavom tom prostoru, vrlo vjerojatno ne bi imao, ne bi mogao polučiti neki znatni uspjeh. Stoga on već vrlo rano, prije 1409. godine, kada će doći do te kobne prodaje, počeo kontaktirati sa Venecijom, koja je izuzetno zainteresirana za čitavu priču, i čitav taj sklop u principu će rezultirati, dakle, tih pregovora, neodlučnosti Vladislava i naravno poraza kod Dobora će rezultirati da i prije 409. tako 1408. godine Hrvoje će odustati od potpore po njegovom vjerovanju zakonitog kralja Ugarsko-Hrvatskog kraljestva, dakle iz kuće Anžovinaca, i podupriće Žigmunda. Hrvoje Vukčić Hrvatinić znao je pokazati svoju moć. Kao splitski herceg kovao je novce. Na jednoj kovanici prikazan je svetac, punašan, brkat i bradat. Na drugoj strani kovanice nalazi se stari grb Hrvoje. Štit podijeljen na tri polja, srednje polje ima tri krina, dva druga imaju po jedan križ. Nad štitom je kaciga, pored kacige ruka koja vodoravno drži mač. Na drugoj kovanici je također svetac, a na naličju se vidi novi Hrvojev grb. Oko godine 1407. nastao je i Hrvojev misal, jedan od najljepših glagoljskih misala. Misal je ukrašen minijaturama, jedna od njih prikazuje Hrvoja kao viteza. Hrvoje je prikazan kako sjedi u oklopu na konju koji se propinje. U ruci jedno ima koplje, u drugoj štit. Za kratko vrijeme činilo se da će najmoćniji bosanski plemić i ugarsko-hrvatski kralj živjeti u miru. Ali samo kratko vrijeme je trajala ta sloga. Čitavo to pitanje prevlasti u Bosni je izazvalo da Hrvoje Vuče Hrvatinić jednostavno odustane od Žigmunda, koji je počeo podupirati, dakle, Kosače i njihove pretenzije širenja, dakle, u bosanskom kraljestvu, i doći će u prvom trenutku do diplomatskog prekida, da pače nakon toga može se vidjeti kako Hrvoje Vuče Hrvatinić u principu u prvi trenutak i ne razumije zašto se to dogodilo, zašto je najedanput zahladnjenje odnosa, jer on piše kraljici Barbari brojna pisma da on nije mu jasno što se dogodilo, on tu štiti Žigmundove interese. Međutim, odgovora koji bi zadovoljio Žigmunda nego Hrvoja nije bilo, i nakon toga uskoro dolazi i do prvih vojnih sukoba koji će u principu eskalirati pred kraj samog života Hrvoja 1415. bitkom kod Doboja, gdje će Hrvoje Vuče Hrvatinić stiješnjen između s jedne strane Žigmunda, s druge strane u principu opet Žigmunda, ali, dakle, Kosača koji imaju direktnu Žigmundovu potporu, jednostavno odlučiti se da prigrli, što mu se u tom trenutku činilo najmanje zlo, i pozove Turke koji su tu, dakle, još od 1380. godina stalno prisutni, i u toj bitci Žigmund će izgubiti. Međutim, to je bila na neki način Pirova pobjeda. Jer vrlo brzo nakon toga Hrvoje umire, a on je bio u principu jedini faktor koji je mogao stabilizirati te odnose. Tako da nakon 1416. Turci će postati stalni faktor, zauzet će pojedine utvrde u Bosanskom kraljestvu koje nikad više neće napustiti. Iako mi govorimo da je tek 1463. Bosansko kraljestvo palo, Turci će postati stalni destabilizirajući faktor uistinu nakon te bitke kod Doboja. Hrvoje se pokušavao izvući iz ove situacije. Napisao je pismo kraljici Barbari, koje u svojoj knjizi Vojvoda Hrvoje i njegovo doba donosi Ferdo Šišić. Požalio se kako su mu neki plemići otimali zemlju i da je on napadao samo svoje dušmane, te da ti napadi i ne štete kralju.
ponudio je u zalog i dva svoja grada, Vrbaški grad i Kozaru. Ponudio je i da izađe pred sud kralja i njegovih kolega iz Zmajeva reda. I onda dodao. Nadalje vas molim, blaga kraljice, ne dajte da u starosti svojoj umrem u poganskom obredu i nevjeri, jer sam jedva i teško dočekao vrijeme da od poganskog obreda prijeđem na vjeru katoličku i da vjerno uzmognem služiti svoga kralja. Nemojte me odbijati od službe kraljevske i vaše i obarati me bez krivnje, jer za svoju krivnju nikako ne znam. Spomenite se za ljubav svetog Ivana da sam vam kum. Obazrite se za volju svemogućega Boga na sve meni zadate obveze i vjeru, te me nemojte u starosti mojoj uništiti, već dajte da umrem u vjernosti spram kralja. Molbe kraljici nisu donijele rezultata. I kralj i vojvoda ponovo su ratovali. Taj će rat imati i tekakve posljedice za Bosnu i za Hrvatsku. Govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. U trenutku kada Hrvoje shvaća da više nema potporu svoga suverena, on smatra da su te veze prekinute. Istovremeno, osoba na prijestolju Bosanskog kraljevstva ne može mu pružiti nikakvu pomoć. I on se oslanja na prvu moguću, sad nisu to toliko nevjerovatne stvari. Naravno, iz današnje perspektive, kad imamo teritorijalne države, nekakve međudržavne odnose, to nam se čini vrlo čudnim. Međutim, to je doba, dakle, u principu rodovsko-feudalnih odnosa, gdje teritorijalne granice vrlo malo znače, a prisutnost Turaka kao dakle najamničke vojske na Balkanskom poluotoku ili dakle na europskom teritoriju još od početka 14. stoljeća nije ništa čudno. Brojni pretendenti na bizantsko prijestolje, dakle kada se radilo o borbama za bizantsko prijestolje, recimo paleolozi, zovu bez problema turske najamnike i to je smatrano u principu, nije smatrano sad dakle da oni se udružuju s nevjernicima, nego to je najamnička vojska. Jednako tako mi možemo promatrati da recimo što je evidentirano da kada prilikom osmanskog osvajanja Konstantinopola 1453. topnici osmanske vojske su Mlečani. Jednostavno, to je jedan drugi svijet. Ne postoje ideologije u tom smislu kao što mi danas vidimo. Uistinu, ja smatram da Hrvoje uopće to nije vidio na taj način. Dakle, da je on vitez jednog kršćanskog reda i pozivao pomoć nekršćane. Ne, on je to vidio na način, on poziva saveznike koji sad ih je platio, oni će to odraditi svoj posao, nakon toga će on riješiti posao s njima. To je dakle jedan sasvim drugačiji odnos. On brani svoj feudalni posjed i svoj integritet kao takav. U potrazi naravno vjerojatno za novim suverenom ili moguće za stvaranjem vlastitog samostalnog teritorija. A Turci će u cijelom tom sukobu tih pojedinih frakcija bosanskog plemstva jednostavno samo grabiti i tražiti kroz ta različita savezništva, dakle plaćeničke odnose, jednostavno širiti svoj utjecaj da bi u principu sa polovicom 15. stoljeća imali realno vrlo jasnu sliku šta se u Bosni događa i mogli su u bilo kojem trenutku samo prekinuti samostalnost Bosne ili ako ćemo to nazvati, jer budući opet nije to samostalnost u današnjem smislu riječi, nego dakle nekako opstojanje Bosanskog kraljevstva, što su u krajnjoj liniji 1463. učinili. Poštovani slušatelji, slušali ste povijest četvrtkom emisije obrazovnog programa Hrvatskog radija, koji su za vas pripremili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Ivan Kojundić, emisiju snimio Robert Tanasković, a uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.